Bože, upomoć mi pri teci. Započeli su 37. redovnički dani koji se ovog petka i subote održavaju u Franjevačkom samostanu Gospe ozdravlja u Splitu. Geslo susreta je dar vjernosti i radost ustrajnosti. Ja bih želio da naši redovnici i redovnice danas osvježe ono što su rekli, evo me hoću, kad su dali svoje zavjete, riječ Gospodinu u toj vjernosti, a i ljubavi prema bližnjima, da zato i njihova radost poraste. Program je započeo molitvom 3. časa, nakon kojeg su slijedila predavanja. Među predavačima se našao je monsignor Bože Radoš, varaždinski biskup koji je govorio o svetom Josipu, uzoru vjernosti. Redovnicima je sveti Josip uzor redovničkog života. Josip je bio zaljubljen u Mariju, ali bez oklijevanja dopušta Gospodinu da se umiješa u njegove snove, da poruši njegove ideje i na njima izgradi nešto mnogo veće. Tako je i s redovnicima. Ne moram biti u centru da bi imao važnu ulogu. Ne moram igrati ključnu ulogu, glavnu ulogu u filmu da bi bio zapažen, da bi imao smisla. Mnoge redovnice i redovnici su u drugome planu. Josip je čovjek drugoga plana, ali u njegovom životu Bog igra tako važnu ulogu da ono što je iz drugoga plana izišlo, to je za nas, za cijelu crkvu, za povijest spasenja neizbrisivo i tako važno. Redovnice su nosive snage pastorala Splitsko-makarske nadbiskupije. Vrijedne sestre rade u odgojnim ustanovama, u Caritasu, u bolnicama i služe na različite načine. Govoriti danas o vjernosti i ustrajnosti nije moguće bez molitve. One značajke molitve koje nam danas mogu pomoći njegovati tu ustrajnost u vjernosti. To su prije svega molitva koja je ustrajna, molitva koja je memoria dei, prilika za sjećanje na Božja djela, na njegovu ljubav, gdje onda molitva postaje ne samo mjesto sjećanja, odnosno odlaska u prošlost, nego i novog rađanja. Tu je također i molitva kao želja, molitva kao traženje i molitva kao borba i rekla bih da su te dimenzije danas pomalo zanemarene. Neka ovi dani budu na korist svim redovnicima i redovnicama da vjerno i radosno nastave služiti u ljubavi i živjeti za druge. Završen je teološko-pastoralni seminar za svećenike Đakovačko-osječke nadbiskupije na temu Svećenik i bolest, integrativni pristup u svjetlu recentnih kriza. Posljednjeg dana seminara raspravljalo se i o bioetičkim aspektima cijepljenja protiv COVID-19. Već sam zdrav razum, pogotovo kada polazimo od jednog moralno-teološkog promišljanja, vidimo da su to dvije ekstremne pozicije koje možemo označiti, jedna kao ekscesna, radikalno zagore, druga defektna, radikalno osporiti to, evo. I poanta je bila u tome da se vidi koje su mogućnosti i granice jednog razboritog prosuđivanja. Razboritost je naravno stožerna krepost. Razboritost je uvjet mogućnosti našeg ispravnog moralnog prosuđivanja, a to onda znači na koncu i donošenja ispravnog moralnog suda sukladno kojim ćemo onda i moralno djelovati i ponašati se. Dakle, razboritost nosi ukupnost našeg moralnog života. Naravno, da razboritost kao stožerna krepost nema vlastiti predmet, nego su sve druge moralne kreposti njezin predmet. Ali da bi ta razboritost mogla doista pomoći da mi u odnosu na svaku drugu moralnu krepost donesemo ispravno vrednovanje, potrebno je da sami prežemo prema moralnosti. O suosjećanju i dobrobiti svećenika na posljednjem je izlaganju govorio profesor Josip Bošnjaković, koji je predstavio rezultate istraživanja COVID-19 među svećenicima. Vidjeli smo da oni svećenici koji su za vrijeme COVID-a više posvetili vremena molitvi, da su oni načelno više suosjećajni, ne samo suosjećajni prema drugima, nego da su suosjećajni i prema samima sebi, što vjerujem da dijelom proizlazi i iz njihove molitve, odnosno iz njihovog odnosa prema Bogu. Zatim ono što smo također vidjeli, da oni svećenici koji imaju više razine samo suosjećanja, da oni pokazuju određenu višu psihološku dobrobit. Također smo vidjeli da suosjećanje s godinama raste i samo suosjećanje, što je nekako razumljivo da osobe s godinama života pokazivaju više razumijevanja prema sebi i prema drugima, vjerujem, susreću se više sa patnjom, sa trpljenjem, sa bolešću, a time ujedno da pokazuju više i razumijevanja onda i prema drugima.
Seminar je završio diskusijom na održana predavanja te iznošenjem temeljnih zaključaka skupa. Nakladnička kuća Salezijana predstavila je svoj novi projekt načina rada u svom sjedištu pred više od 200 okupljenih u dvorištu Župe Marije Pomoćnice na Knežiji u Zagrebu. Sveobuhvatan projekt proširit će svoju djelatnost i objediniti razne događaje, rad s mladima, roditeljima, kumovima, a u pripremi su i materijali te priručnici za katehete, učenike, roditelje, kumove i odgajatelje. Provincijal Hrvatske salezijanske provincije, don Tihomir Šutalo, na početku je naglasio kako je važno biti s mladima i donijeti im Krista. Rekao je kako je upravo dvorište ključno mjesto susreta mladih u salezijanskoj duhovnosti. Ne zaboravimo da je onaj domboskov duh, žar, da su mladi, da je važno biti s mladima, da je važno donijeti Krista mladima, da je važno da se mladi zajedno susretnu, da je to zadaća svih nas. Evo, nije samo nas Salezijanaca, nego svih i vas koji ste večeras, a i mnogih onih koji nisu večeras, pa evo pođete s ovog lijepog, ovako jednog ugodnog druženja s tom zadaćom, da nam je zadaća kao kršćanima navještati i nositi Krista mladima. Direktor Salezijane don Mihovil Kurkut kazao je kako su odlučili proširiti svoj način i prostor rada i rebrandirati se. Kako je rekao, Salezijana ne bi htjela više biti samo izdavač knjiga, već i ona koja ide ususret ljudima tamo gdje oni jesu, u župama, školama i na ulici. Plan im je ponuditi razne projekte, mnoge sadržaje za mlade i njihove odgajatelje. Zaista želimo da ovo bude jedna obiteljska priča. Želimo da taj obiteljski stil bude prepoznat široko i daleko. Mislim da mi Salezijanci imamo jednu moćnu karizmu, i mislim da je naša zadaća da je podijelimo sa cijelom crkvom i sa cijelim našim društvom. Mislim da to treba. I stoga hvala svakome od vas što dajete svoj doprinos. Od najstarijih pa do najmlađih ovdje što su se vrtili ili ovi što sad hodaju i vrte se naokolo i ništa ne razumiju, ali to radimo zbog njih. Evo, hvala vam što nam pomažete da pomognemo mladima i njihovim odgojiteljima pronaći točku dobra. Velečasni Tomislav Šagud, voditelj aktualnog projekta Evome, kazao je kako će mu biti puno lakše pripremiti susrete kada bude imao potrebne materijale. Rekao je i kako će moći formirati i nove grupe i susrete, jer će mu ovaj projekt olakšati samu pripremu. Drago mi je što se Salezijana uključila ovako jedan projekt gdje će se raditi razni sadržaj za s vremenom i za razne skupine kako bi smo mi župnici zaista mogli. Evo, jako svećenik najviše vremena za kompjutorom provodim, ne zato što je to moja volja, nego zato što zaista ima puno toga što valja pripremati, da više možemo biti s ljudima. U ime nakladnika prisutnima se obratio Luka Tripalo i poručio da će se Salezijanci u novom iskoraku svoga poslanja popeti i na Mont Everest, ako je tamo mlada osoba. Naša je zadaća pomoći mladima da pronađu svoju točku, ali ne da pronađu sami, ne da im mi damo, ne kao neki gotov proizvod. Evo, kao što ste vidjeli Gregorija, doći sa sirovinom i od nje stvoriti nešto novo, nešto veliko, u tome pronaći tu točku dobra. I evo, ukratko, to je naš kruh, kakav je bio i prije, ali to je naš kruh s novim licem, stvarati vrhunske knjige koje će pomoći mladima da pronađu svoju točku. I stvarati, djelovati vrhunski s ljudima koji su oko tih mladih, da im pomogu da tu točku dovedu do punine, da učine ono što svatko treba učiniti sa svojom točkom dobra, a to je da je podijeli s drugima. Majka šestero djece Mislava Dubravčić govorila je o knjigama u izdanju ove nakladničke kuće, koje njoj i njezinom suprugu pomažu u odgoju jer daju vrijedne savjete i pozitivna rješenja. Posvjedočila je kako se roditelji, a naročito majke, često susreću s izazovom usklađivanja dva poziva, onim obiteljskim i onim čime se bave u poslovnom smislu, a smatraju ga pozivom. Moji odgojni izazovi su zapravo kako da ja uskladim taj svoj majčinski poziv sa svojim pozivom učiteljice koji imam, koji sam izabrala isto tako svjesno i jako ga volim i radam u struci, kako da budem onda prisutna majka, kako da odgojim i u zajedništvu sa svojim suprugom najbolje mogu pridonijeti odgoju te djece.
Dječja psihologinja Ljubica Duspara kazala je kako roditelji vjernici pokušavaju pronaći način kako da cijeli odgoj bude u duhu katoličke vjere. Istaknula je važnost stručnih naslova u odgoju koji mogu dati roditeljima odlične smjernice u konkretnim situacijama. Tako da su knjige stvarno odličan izvor informacija, a za ovaj dodatni dio kad se ljudi ne snalaze, kad ne uspijevaju to što znaju staviti u život i to nekako operacionalizirati ili upotrijebiti, nekako se tu obraćaju onda nama psiholozima i meni konkretno kao terapeutu. Manje je ljudi koji mi se obraćaju s velikim problemima, to su stvari ljudi koji žele kvalitetu više, koji žele dati više i mislim da mogu dobiti. Susret je završio izvlačenjem tombole u kojoj je dobitnica na dar dobila paket knjiga u izdanju Salezijane. Sve novosti o projektu moći će se pronaći na novoj mrežnoj stranici nakladničke kuće Salezijana.